7 sati i 51 minuta i već sam izvrtio u bazu na visinu 1068 metara iznad tla, a 1300 metara nadmorske visine. Jutro. Što je nevjerovatno. 1400 metara iznad 1400 metara nadmorska, 1130 iznad tla. Iznad Patua u bazi. Otprilike na 65. kilometru. A sat i 27. Vrijeme trajanja leta. Trenutno je 8:22 minute. Sad ovdje treba mudro odigrati, jer se baš pojavila velika plava rupa ispred. Posle ove baze, kuda preskočiti? Bila je povelika, ali ovdje sam uspio izvrtiti do baze na 1950 metara. Sada idem dalje. Kišade. Brazilci kažu Kišada. Svejedno, dobro je. Radi odlično teren. Tu okolo. Prethodnih 50 km, 70 je bilo baš grebanje. Sve je malo kao očepilo. Vario, upao frke ovaj mali. Sreća, imam kabel da ga napunim. Vjerovatno sam dugo ispod baze vrtio i nisu mu solarne čelije punile. Šta jebot, kad mi najviše treba. Nevjerovatno. Sad naprijed.
ispred je kišada, odnosno kišada. Tolke godine gledam video snimke s ovog mjesta i maštam kad ću doć, kad ću ja probat ovu ludačku termiku i ovaj ludački vjetar. I 5 minuta. Upravo sam preletio 299,5 km. To će biti prvi put za mene da sam prešao granicu od 300 km. U zraku sam 7 sati i 10 minuta. Visina 2193. 299,8. 299,9. Jao, 300. Pa sad ovo, ne upade mi jedna pjesma za sti. Nije 300, preletjeti lako. Znaju Kaktus, Žeki i Vlajko. Idemo prema 4 banke. Ovdje se trenutno malo davim. Prilično sam nizak. Al svejedno, uživam u pogledu na ovaj prelijepi teren. Pogledajte sad ovaj prizor kad sam prijedio. Pogledajte ove planine ispred. Našao sam neki stubić. Mjesto. Mala je visina. Jako loše, to jest slabo diže. Ovdje mi je sad posljednja nada. Ovdje imam kao blagi lijevak. Vjetar mi ide iz ovog. Nadam se da ću ovdje uhvat malo dizanja. Izbacuje me iz stuba, ali evo, kao da sam uspio centrirati. Podigao sam se sa one dosta kritične visine, bio sam skoro pa iznad šume.
špecu, nisak. Ali dolazi na ovo brdo. Vjetar je prilično jak, udara direktno u čelo ove padine. Osunčana strana je ova lijeva, zapadna. I očekujem da bi trebao ovdje imati gdje se sastavljaju ove dvije padine. Baš jedva izvadio, jedva. Prilično zatvoreno, velika je sjenka na ovom dijelu gdje je moja zadana ruta i u ovom pravcu mi je svakako vjetar. Ali ne idem tamo jer mislim da je dobro ugasilo, već je otanjilo. 4 sata je posle podne. Ići ću ovam u ovu dolinu da probam tamo nešto uhvatiti. Hajde vam, prestajem cviliti. Pogledajte kolika je sjenka. Ja sam preletio 385,3 km. Ništa se ne javlja. Da li ću uspjeti naći neki stubić? Fali mi malo. Bog da mi fali da prebacim 400. Tiho je. I pokušavam ići u traverzi. Znači bočno vjetru. Prema ovoj ovamo osunčanoj dolini u nadi da će me ta dolina malo pridržati. Znači fali mi 14 km, visina iznad tla 1200 metara. Skroz. Znači nisam mogao pobjeći od sjenke. Ogromni su oblaci u pravcu sunca. Ja idem ovdje malo na rizik da probam uhvatiti ovu padinu. Tako mi vjetar udara, jedini će biti problem ako ništa ne zakačim. Iza padine sam u rotoru i u nisponu, ako ostanem nizak. Preletio sam 393,3 km. Imam 1513 metara nadmorske visine. 650 iznad tla, iznad jedne padne. Da li ću uspjeti odletjeti još ovih 7,5 km? Sve je zatvoreno. Prizor je veličanstven. Znači, ne mogu da vjerujem šta je. Pogledajte prizor. Situacija vrlo uzbudljiva. Fali mi kilometar i pol da ovjerim 400.
visina je 650 metara iznad tla. Dolazi, mislim, nije problem. Ali za više vrlo teško da mogu nešto napraviti. .6 400! Yes, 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 yes! Ovo je samo za mog Zenču i za mog Isu. I za drugog Zenču i za drugog Armada. Samo da je bilo još više sunca, ali su oblaci olovni pokrili su već davno kompletan teritorij i lijevo i desno, baš je tama. Tek formiraju i trenutno su ispod mene. Jačina vjetra je znatno pala. Jutros je bio prvi sat i po preko 10 metara u sekundi, negdje do patula, sad je 5,8. Ovo će biti malo problem za preskočiti. Probat ću ponovo s desne strane. I taj dvije neke male. Ne moguće da tako nastavim. I 18 minuta sam proveo u vazduhu, preletio 104,6 km. Solidna brzina. Evo se
srećujem se ponovo sa Tonijem. Bili smo se razišli. I dobro bi bilo kad bi ostali skupa. Lakše bi nam bilo mnogo oba dvojici. Jer mnogo je lakše tražiti i pronalaziti termale. Kada si u paru, kad nas je više, nego kad sam. Širok stup, veoma stabilan. Na 240. sam kilometru, ispred mene neki 15 km je kišada. Sad je trenutno 12:30 popodne. 6 metara pik. Nemo se vratiti u šestcu. Ispraviti se. I ulazi u bazu. Držim kurs 111 stepeni. Malo je turbulentno. Ništa strašno. Okay. Thank you.
poslovku glajdera. Jak vjetar, jaki termali na pojedinim mjestima. Iskrzani, rasuti. Ali sve u svemu odlično. Našao sam stup, vrijeme 4 sata i 9 minuta. Sada sam na 375. kilometru. Oslabilo je. Sve što zakačiš, jer je vrlo teško noć. Evo vidiš, ja bi se sad gore mogao zavuć, ali ima li potrebe, mislim da nema. Možda da sletim kod ove kuće ili kod onog gore jezera. Ima još jedna tamo kuća, idem kod nje. Pokušat ću doletiti do tamo kuća, mada je uknap. Ako ne budem imao barem malo nekog dizanja, bit će vrlo, vrlo tjesno. Alternativa za slijetanje mi je asfalt, asfaltna cesta, jer okolo i nema baš nekih opcija za slijetanje. Svjetanje ovdje negdje gdje budem vidio da nema žica. Možda gore ona kuća, to jest onaj ranč, vidim žice s lijeve strane. Ali mislim da mi je najbolja opcija za sletit. Samo da ih ne prepadnem.
domaćine! Četsto, 4,7. Joj, evo ću poti! Ovdje ću složiti, aman, na ovo. Beton, bravo, amigo! Muito obrigado! O, čekaj, čekaj. Ainda não sei, né? Mas dá pra ver tudo, né?